U samom centru Slavonskog Broda kao središnje mjesto informacija za svakog turista koji dođe u grad već 2 godine radi turističko-informativni centar. Osnovni razlog za to je što je najveća frekvencija ljudi na središnjem gradskom trgu, ali isto tako i turista i posjetitelja grada. Osim toga, sva tri gradska hotela i hostel kao jedan od najvećih gradskih smještenih objekata također se nalaze u neposrednoj blizini našeg turističko-informativnog centra. A što nudi Slavonski Brod i Centar za posjetitelje, odlučili su proteklog vikenda provjeriti i popularni mejaši. Obično kad stvarno proputujemo jako puno i kad nas pitaju gdje ste sve bili svugdje, šta ste vidjeli, ništa. Evo, tako da nam je jako drago da smo uspjeli doći ovdje u centar i vidjeti Slavonski Brod i sigurno ćemo prošetati i popiti negdje kavu, tako da možemo reći da smo to sve vidjeli izbliza. A kasnije nadam se da ćemo se vratiti privatno pa ovako malo zaploviti negdje. Tamburaši u Starkama uvjerili su se u odličnu ponudu slavonskih proizvoda. Nikako nisu strani, pošto mi imamo jednog Slavonca iz Valpova ovdje u bendu, on je naš bubnjar, on nas je jako dobro upoznao sa slavonskim proizvodima, tako da nam ništa od toga nije strano. Centar za posjetitelje mjesto je gdje svaki turist može dobiti sve informacije o smještajnim kapacitetima, lokalnim i regionalnim znamenitostima te kupiti prigodni autohtoni suvenir. Mi radimo s proizvođačima suvenira s područja regije Slavonije prvenstveno, ali također imamo i suvenire unikatnih proizvođača s područja cijele Hrvatske. Suradnici u ponudi suvenira turističkoj zajednici su i brodske udruge koje okupljaju osobe s invaliditetom. Svoje rukotvorine s prepoznatljivim motivima grada ovdje nude udruge Lokomoto, Regoč, Centar za inkluzivnu podršku te Društvo multiple skleroze. To je jedan od najboljih načina da udruge koje okupljaju osobe s invaliditetom i pokažu što mogu, ali i da na određeni način učine ponudu turističke zajednice zanimljivijom svim posjetiteljima koji dolaze u ovaj ured i u grad Slavonski Brod. Evo nekoliko udruga, dakle, marljivo radi na svojim kreativnim radionicama i ono što naprave na tim radionicama na ovaj način pokušavaju to prodati. Osim ponude suvenira i informacije vezane za Slavonski Brod, ovaj centar nudi puno više. Naime, ujedno je i sjedište PPS destinacije Moja lijepa Slavonija kraj Save, koja umrežava 3 grada i 17 općina s područja Vukovarsko-srijemske i Brodsko-posavske županije. Osim toga, on je također i sjedište najvećeg hrvatskog turističkog klastera Slavonska košarica, tako da obzirom da ovaj centar za posjetitelje je i jedini centar za posjetitelje na području regije i Slavonije, gdje se mogu kupiti suveniri u maloprodaji. Posjećuju ga Brođani, no i gosti koji u sklopu obilaska Hrvatske dođu u Slavonski Brod. Najčešći posjetitelji su upravo oni koji u strukturi noćenja grada sudjeluju s najvećim udjelom, a to su gosti iz Austrije i Njemačke. Isto tako kruzeri. Dolaze nam na kruzerima Švicarci, Njemci, svi oni osim razgleda Tvrđave i Franjevačkog samostana obavezno završa i na Korzu pa posjećuju i naš turističko-informativni centar. Uz informacije o smještanim kapacitetima i turističkim lokacijama, ovaj centar nudi i informacije o zanimljivim događajima od izložbi, postava, galerija do manifestacija i događanja u gradu poput uskoro nadolazećih megabikers susreta na Poloju, Brodsko kola u Lipnju ili CMC festivala Slavonija u kolovozu.